nazvat ćemo ovaj dodatak dajte caru carevo, a Bogu što je Božje. Sad, kontekst ovoga, naravno da netko ne bi mislio, a neki misle, jer krivo misle, da je ovo možda neka osobna povreda ili potraživanje. Kontekst je sljedeći, dakle ja uopće ne mislim o ovom tekstu. On mi je došao ujutro, mislim da to čak bilo prekjučer, ujutro mi je došao dok sam bio u molitvi, osluškivanju. A zadnji put je možda prije tjedan dana da sam ja komentirao vezano za stvari, to je zadnje što se ja sjećam da sam komentirao za stvari, a komentirao sam sljedeće, naime, da što se stvari tiče, da su dva glagola koja ja poznajem, ili daj ili baci. Pa sam komentirao da je nesvjesno nekako, kad se vraćam unazad, vidim, meni nesvjesno, i moja mama je bila takva. Dakle, sad koji su njezine skroz najunutarnji motivi, to je sad drugo, iako znam da ona bila ona koja uvijek volila pomoć, to je bezbroj puta dokazala, davala, uplaćivala, davala, pomagala siromašnima, potrebitima i tako, ali bila je sklona i baciti jednostavno da se ne mora baviti sa time. I to je bilo što sam ja govorio o tome. I sad, to jutro, dakle, to nema veze sa stihom, samo glagoli. Daj ili baci, u stvari da se riješiš. I ono što je meni došlo jest sljedeće. Dakle, ja, a vi ste svjesni toga, vidim kako su ljudi itekako svjesni što moraju dati caru. Dakle, on zna da u lipu. Znači, on zna točno di, što, kako, dijete, kuća, kredit, burek, frizura, znači, diplomirao je. To je ono ko kad ljudi svjetovni izgubljeni, nevjerni, a misle da su vjernici, dođu po molitvu i onda ga pitaš nešto, on zna na pamet. Dakle, on zna na pamet apsolutno sve što je svaki doktor rekao od kad je primio cjepivo čim se rodio. Dakle, on zna i ime tog doktora kad se rodio, kad je primio cjepivo tek što se rodio. Zna apsolutno sve nazive lijekova, proizvođače, sve što su rekli, sve mašine, aparate, ove lijekove, liječilišta, rehabilitacije, zna sve. On nema pojma niti jedan stih. On ne zna on ništa ne zna. Tako je. Znači, ljudi nemaju uopće pojma, ovo je poruka, što je Božje. Znači, što... Najprije to su Isusove riječi. Dakle, Matej 22:21, Marko 12:17 i Luka 20:25. Najprije to nisu moje riječi. Dakle, Isus je rekao, podajte, render, dajte caru careva. I on je naravno branio sebe od poreznih pitanja i dao je novčić. Petar ga izvadio iz ribe. Više manje svi znate da sve ribe imaju u sebi novčanik. I onda on dao caru careva. Rekao, dajte Bogu Božji. Znači, ne možeš znat apsolutno sve o caru, a ništa o Bogu. Jer ćeš ići tamo gdje ide car. Znači, ti, da bi primio nešto, po zakonu dajte, daće vam se, od cara, moraš caru dati svoj. Da bi ti primio novac, moraš raditi, prijatelj, moraš se žešće oznojiti, moraš se polomiti, moraš imati selekciju motika, lopata, pijuk, brusilica, kosilica, štemerica, klemerica, ne znam što. Da bi dobio nešto od cara. A da bi dobio nešto od Boga, ovo je za pomoć, ti moraš nešto dati. I ako ne dobivaš, prijatelju, moj zakon i dalje dajte da će vas. Dakle, moja poruka, moje primanje, kako ja vidim tog jutra, nisam ja mislio na nikoga od vas. Vi, otprilike sam vam rekao o čemu mislim, o tome da je rad Božji, to je što mislim. Evo, čisto da znate što ja mislim ujutro i što mislim na večer i što mislim za vrijeme ručka i što mislim na WC-u, da je rad Božji, Gospodnji. I tu se pojavi ta rečenica. A vi znate da po Ivanu 14:26 mene Isus voli podsjetiti na neku svoju riječ. Ono što ja vidim je glagol dajte. Dajte. Ako, a imamo zakon, dajte, da će nam se.
Ne može zakon biti od gospodara Boga, ne važi za gospodara Boga, to se razumijemo. Znači, važi za sve, dajte, daće vas u svakom području, ne važi za njega. To tak ne ide. Znači, ako ti ne daš Bogu Božje, ne možeš od Boga primi Božje. I on ti ne kaže daj Bogu Božje, a da ti ne misli dati Božje. I možeš primi Božje samo u daj mu Božje. Jer to je kanal. Daj mu Božje i u to primaš Božje. U ime Isusa. Ja sam prvu objavu ovo dajte caru carevo Bogu Bože primio onog jutra spomenuto. To je bila prva objava. A to je da je to isto. Znači ne može biti da je jedno, a da drugog nema. Isto. Mora biti isto. Onda sam drugu objavu primio kad sam vam krenuo snimati onaj poticaj. Tad sam primio da je u stvari daj Bogu Božje posuda u koju možeš primiti Božje. To sam primio tad dok sam govorio. Treću objavu, zbog čega sad ovo govorim, jer vidim da ste u velikoj ljutoj potrebi, a svi su u velikoj ljutoj potrebi ako ne napreduju, a većina ne vidimo baš napredak. On mora biti očit svima, najprije njima, a onda i opipljiv. Treću objavu sam primio kad sam prije 2 dana bio kod u posjeti u njihovom selu. I onda dok sam pričao, primio sam treću objavu, a to je da su daj caru carevo i Bogu Bože, čujte, bilo je isto i to ostaje, a onda da su istovremene, sad ovo je jako važno, istovremeno mora biti, dakle, caru carevo, primjerica ako ćemo denar koji se spominje, ali u tom denaru život mora biti Božje. Ono daj Bogu Bože. I tako sve u životu. Dakle, netko može činiti stvari na van, daj caru carevo i onda ono robija teška oko djece, oko vrtića, oko muža i to, ali to je samo daj caru carevo. On je rob ovog svijeta. A u tome istovremeno, ja sam to pokazivao, sad ću to sam sebi pokazati, dakle stavite šaku u ruku, šaku u dlan ruke, tako da dlan ruke obuhvaća vašu šaku. Šaka je u tome, kao unutra, kao koštica u ljusci oraha ili badema. Stoga sam do sad primio 3 objave, progresivno, da nisam podijelio, ne bi primio drugu i treću. Čisto da znate kako to inače ide, zašto neki od vas ništa ne prime, jer su jednostavno muto. Nisu abi bin uto ko ja, nego su abi bin muto. Muto. I onda muto, naravno, sve mu pojede muto i ne može ništa primiti. Tuto muto. I pazi, znači to mora biti istovremeno. I caru, znači najprije to isto, a onda je istovremeno. Kužite, znači isto mora biti zastupljeno, a onda istovremeno. Dakle, u caru carevo mora biti iznutra kao život Bogu Božji. I sad kad si ti doma, ti moraš u svemu imati božansku svrhu. Kao recimo ja. Što vi u stvari ne znate, ako ja ne posvjedočim. Recimo, mi smo se spremali sad. I digne se Zoji i prvi put ide sudjelovati u spremanju. I kaže, idem ja pomoći u spremanju, jer Isus nije došao da njemu služe, nego da služi drugima. To je samo zato što je u caru carevo svaki dan. Ne robija, ne moram, moram na bogoslužje. Moram dati za ovo. Moram dati za misiju. Sve neko moranje. U tom moranju nije Bogu Božje. Božite. Stoga je jedan od razloga zašto, ovo se slušajte više puta, jedan razloga zašto ovo napreduje taj što ja ne propuštam prilike za služenje. To nije gubitak vremena. Evo ga, dodatak broj 1 za današnji mail.
Ovo je u okviru dajte caru carevo, a Bogu Božje. Jer čini mi se to prilično važno da razumijemo sad kad već imamo i objavu, kad je stigao poticaj odozgo. U svakom slučaju čitam uradak za Kyrios, za program. I sad to nije bitno toliko za vas, ali evo tu bi se ubacio što se tiče jednog komentara, a u ovom okviru kaže ovako. Imamo i upozorenje i pouku iz Izraelove prošlosti gdje narod Izraela predstavlja našeg unutrašnjeg čovjeka. Izraelci su napravili 4 kardinalne greške koje su ih odvele u propast, a događaju se nama i moram ih osvijestiti, boriti se da ih ne činimo. I sad prva je idolopoklonstvo i tu i mi griješimo kad nam Gospodar nije na prvom mjestu, već su tu posao, obitelj, tijelo, vlastita pamet. I sad komentira i ostale 3, ali to nije bitno. Dakle, vidim kroz vrijeme, vidim kako promatram ljude, vas, kako se tu radi jedna temeljna pogreška i kao da najjednostavnija stvar izmiče svima. Broj 1, dakle imamo onu sliku 2 u 1, znači jedno od ta 2 je ono vanjsko posuda. I sad ta posuda jest, evo što ona spomenula, obitelj, posao, tijelo. Dakle, sve to je neizbježivo za nas. Neizbježivo je moja hrvatska riječ nova, već jedno vrijeme, neizbježivo. I sad mi ne možemo pobjeći od obitelji, od tijela, od posla. To je ono vanjsko, caru carevo. Dakle, mi moramo i imati obitelj, i paziti tijelo, i raditi da bi mogli živjeti. Stoga to nije problem. Problem je što oživljava tu radnju. I sad ide drugi dio objave. Dakle, svejedno je u tome nešto, ali mora biti Božje da smo u redu i da je i posao i život u obitelji i život u i kroz tijelo blagoslovljen. Dakle, mora biti u našem poslovanju, u našem obiteljskom životu, u našoj tjelesnoj aktivnosti istovremeno Božje. A Božje je kad mi, ovo je poruka zašto sam došao k vama, kad mi posao obavljamo u njegovo ime. Kološanima 3.17. Time u božanskoj volji, time u okvirima božanskog reda, time vršeći riječ, kako god hoćete, pomaže vam, time hodajući na svjetlu. Isto tako obitelj. Isto tako tijelo. Ako tijelo služi duši koja je obnovljena i podložna duhu, time ako duh upravlja dušom i kroz dušu tijelom, onda je i sve tjelesno blagoslovljeno. Ako je posao oživljavan našom voljom da proslavimo Isusa i ako služi da bi zaradom, što je nažalost sve zbog čega većina ide na posao, mogli obavljati ili namiriti sve zakonite, božanski zakon, uredbe koje su nam dane, ali nije samo zato posao. Nažalost, žao mi je što je dobar broj ljudi toliko primitivan da samo reagiraju na razini podrže. Oni idu na posao jer moraju, jer u svom samoljublju nikad ne bi išli na posao. Oni bi samo doma stajali i zadovoljavali svoje požude, žderali, uživali, seksali se, već trpali u sebe ono žderanje i baš zbog toga moraju na posao. Posao zadnje ima novac. Posao je ljubav prema bližnjemu. Moraš se susresti s drugima da bi sazrijevao. Moraš raditi da bi služio. Vidi, radiš ne da bi zaradio, nego da bi služio. I ako radiš samo da bi zaradio za sebe, onda si proklet dok radiš. Čak i ako zaradiš. Onda si proklet dok radiš, čak i kad zaradiš. Posao je da ideš među ljude, da izmjenjuješ talente, da doprinosiš zajednici, da služiš. I ako moraš, onda si proklet, čak i ako zaradiš. Kad želiš, onda si blagoslovljen. A ako to što si činio dok radiš,
među kime ili sa kime kojima si činio i s onim što si zaradio jer si učinio, proslaviš Isusa. Ne kužite. Mislim, znam da kužite dok vam govorim, ali bilo bi dobro da kužite kad vam prestanem govoriti, pa trebate primijeniti. Evo ništa, sad ću vam zvučno objasniti kako se jede medena lubenica. Slušaj, evo je onako kod, ne znam u principu, kad bi imao oči zatvorene i ne bi gledao, ne znam je li ovo kriška ove lubenice hladne ko med slatke ili marmelada. Slušaj. Znači medeni. Otkrio sam točno di ima. Znači medeni.